Iza jednogodišnjih priprema za 17. civilnu NATO vježbu u upravljanju posljedicama elementarnih nepogoda stoji besprijekorna organizacija zemlje domaćina, Bosne i Hercegovine, u kojoj se ovakva vježba izvodi po prvi put. Bosna i Hercegovina je valjan i važan partner NATO-a. Za izvođenje ovakve vježbe potrebno je zajedništvo i povjerenje koje je ovoj zemlji dodijeljeno upravo kroz organizaciju ovakve vježbe. Hvala vladi i stanovnicima Tuzlanskog kantona i Tuzle. Pomoćnik generalnog sekretara NATO-a istakao je da ovaj savez drži do partnerstva sa Bosnom i Hercegovinom, te da su spremni da ga izgrađuju i osnažuju. Podsjetio je na nemila iskustva naše zemlje nakon poplava iz 2014. godine, kada je iskazana međunarodna solidarnost na djelu. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine ukazao je na vježbu kao priliku za upoznavanje sa novim tehnologijama spašavanja unesrećenih i materijalnih dobara poput programa telemedicine. Mi trebamo i moramo težiti da postignemo te standarde, da postignemo tu obučenost, da postignemo tu opremljenost. Ja bih molio, kažem još jednom, da i kroz ovu vježbu i kroz buduće vježbe i želio dakle da mi budemo uvijek sastavni dio ovakvih operacija, ovakvih vježbi i da pre svega pomažemo sebi ovdje. Državni ministar sigurnosti je naglasio da se u Bosni i Hercegovini ne posvećuje dovoljna pažnja pitanju civilne zaštite i da kod spašavanja ljudskih života i materijalnih dobara nema mjesta politizaciji, te da se u ovaj sektor mora ulagati. Kvalitetno ljudstvo civilna zaštita ima. Ne možete samo sa ljudima, trebate imati opremu za te ljude. A opet kad dođete, oprema i ljudi, džaba oprema i ljudi kad oni ne znaju na tome raditi. Pa onda morate ih osposobiti, obučiti, pa onda istrenirati i onda opet to tako ide u jednom krugu i to je jedan krug koji se non stop mora zanavljati i oprema i ljudi se promijeniti ako treba, kad idu u penziju, zamijeniti sa mlađim sposobnim i uvijek to tako treba raditi. Po brojnosti učesnika na vježbi prednjači Federalna uprava civilne zaštite sa 7 timova u kojima je 150 osoba. Određen broj njih je u okviru međunarodne pokazne vježbe izvedene prvi dan pokazalo svoje znanje spasilaca na djelu. Ističu da im puno znači ponovno viđenje sa kolegama iz drugih zemalja koji su im pritekli u pomoć prilikom fatalnih poplava 2014. Samo zajedno smo jači, poruka je 1300 učesnika civilne NATO vježbe Bosna i Hercegovina 2017. koji dolaze iz 34 države. Drugi dan vježbe rezervisan je za pripreme i obuku, nakon čega će uslijediti dvodnevna vježba na terenu u općinama Lukavac, Živinice i gradu Tuzli.